Tradicija katoličkog školstva u Bosni i Hercegovini iznimno je duga, no prekinuta je nasilno 1945. 50 godina poslije, usred rata u Sarajevu, vrh Bosanska nadbiskupija osnovala je prvi katolički školski centar Sveti Josip. Time se nastavilo djelovanje katoličkih škola u Bosni i Hercegovini. Danas djeluje 7 školskih centara, od kojih su 2 na području Banjalučke biskupije u Bihaću i Banjoj Luci. Više o tome kolega Predrag Solomon. Katolički školski centar u Banjoj Luci nosi ime po istaknutom laiku u svjedočenju evanđelja blaženom Ivanu Mercu, misnim slavljem u župnoj crkvi pohoda Blažene Djevice Marije i svečanom akademijom u sportskoj dvorani centra proslavljen je Dan škole, kojim se obilježava 19 godina uspješnog i plodonosnog rada. Dok sam se pripremao za ovo slavlje, pala mi je na pamet 2005. godina. U ovom istom hodniku gdje mi sad stojimo, tada se okupilo 13 učenika i 17 profesora. I tako je počela s radom opća gimnazija KSC-a u Banjoj Luci. S godinama je škola jačala kadrovski izbrojem učenika, tako da je postala prepoznatljiva kao vrlo kvalitetna škola, čiji učenici osvajaju brojne nagrade na različitim natjecanjima, a maturanti bez problema nastavljaju svoje školovanje na sveučilištima diljem Europe. U prilog tome ide i vanjsko vrednovanje škole, koje je prvi put napravio Republički pedagoški zavod. Kad je sve prošlo i kad smo dobili rješenje od Republičkog pedagoškog zavoda da je ocjena rada škole, odnosno kvaliteta škole, odličan, bili smo itekako ponosni na sebe. Naravno da nas takva ocjena ispunja ponosom, ali i daje nam obvezu da ustrajemo u tom smislu, odnosno da budemo još bolji. Godišnja nagrada Petar Barbarić dodjeljuje se svake godine jednom učeniku koji se posebno istaknuo svojim učenjem, vladanjem i rezultatima u izvannastavnim aktivnostima na razini cijelog sustava Katoličkog školskog centra BiH. Ove godine tu je nagradu dobila Ivana Dugonjić, učenica 4. razreda opće gimnazije Katoličkog školskog centra u Banjoj Luci. Ova nagrada je baš mi puno znači. Iz više razloga. Prvi je što sam našla neke zajedničke spone mene i Petra Barbarića, međutim, naravno, to je mladić koji je zaista, njegova biografija zaista impresivna i ja sam zaista počašćena da mogu da primim nagradu koju nosi njegovo ime. Ovu sam nagradu posvetila svom djedu, koji je porijeklom iz Travnika, zato mi je ova nagrada još draža i još posebnija. Iako se nastava u ovoj školi odvija po nastavnom planu i programu katoličkih školskih centara u BiH i na hrvatskom jeziku, svaki učenik ima pravo govoriti svojim jezikom i pisati latiničnim ili ćiriličnim pismom. S obzirom na to da većina učenika u ovoj školi nisu katolici, sve to istinski predstavlja primjer suživota, tolerancije i multikulturalnosti. I ovaj centar uistinu je grad na gori koji svijetli. On je svijeća koja osvjetljava ovaj grad i u tom kontekstu sam, evo, da mi malo i olakšalo obavezu koju ima biskupija Banjalučka, pozvao prisutnog gradonačelnika, a preko njega i civilne strukture, da u to svjetiljku dodaju i oni ulja iz društvenih struktura, iz društvenih proračuna, jer ovo je centar i ovo je ustanova koja ne gleda na naciju, na vjeru. Rado dolazim, to je moj gest ljubavi, pažnje. Katolički školski centar je važna jedna ustanova, škola na teritoriji našeg grada, koja je jednako kao naša Banja Luka otvorena za svakog đaka, svakog mladog čovjeka, profesora, nastavnika i učitelja u jednoj cijeloživotnoj praksi usavršavanja kako ljudskih osobina, tako svakako intelektualnih kapaciteta, znanja, usvajanje novih vještina. I drago mi je da vidim da generacija za generaciju, već 19 godina za redom, ova škola dočekuje i ispraća. Kvalitetno obrazovanje i odgoj te brojne aktivnosti i mogućnosti koje nudi škola glavni su motiv da se u nju upisuju mladi različitih nacionalnosti i vjeroispovijesti, pridonoseći tako izgradnji multikulturalnosti i boljeg suživota.